I uz to se slažem maksimalno e, sa njime. Luka, ne samo da je, da je najbolji igrač e, u povijesti hrvatskog nogometa, nego je i tako velik kao, kao i osoba. On je naš kapetan, on, on nas vodi, mi ga, mi ga pratimo. E, ja isto vjerujem da on osjeća to, to povjerenje koje imamo u njega. E, Jednostavno je užitak, užitak igrat sa njime. E, užitak je igrat e, sve te sezone u, u Španjolskoj protiv njega borce za sve te titule borce isto u tom veznom redu a naravno još puno ljepše ovdje sad borce sa njime za velike stvari za našu reprezentaciju, za našu državu i nadamo se da zajedno možemo i dalje uživati i da taj put tako rečeno nikad ne slijede uz njega je lahbar